Sve gledatelje lijepo pozdravljam, u Zagrebu lijepo pozdravljam patra Zvonka, hvala Isus i Marija i dobrodošli. Hvala lijepo. Sada bih vas zamolio da mi kažete gdje sam ja danas vaš gost. Vi ste gost u Zagrebu,
na župi Marije Majke Crkve, to vam je Zagreb Istok. Dakle, za one koji poznaju, možda nije potrebno tumačiti, ali recimo to tako, između Maksimira i Sesveta i u našem dekanatu ovdje imamo nekoliko župa, a naša crkva Marije Majke Crkve, župa, nastala je 1993. godine. Upoznat ćemo i vaš rest. Kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa kad govorimo o duhovnom zvanju, onda treba reći da to nije bio neki jedan događaj, nego niz različitih događanja. Ponajprije ja potječem iz kršćanske obitelji, uvijek sam kao dječak išao u crkvu. S druge strane, imao sam vrlo rednog župnika za kojega sam spreman bio govoriti kako je najbolji propovjednik na svijetu. A po naravi sam osoba koja je u životu tražila uvijek nešto više, sklon sam idealima. I tu žed za savršenstvom pronašao sam u Bogu i redovničkom zvanju. Ipak moja odluka sazrela tek u 23. godini. Vaše djetinjstvo je bilo u Slavonskom Brodu. Vjerojatno imate i na ovo doba djetinjstva i lijepe uspomene. Svakako, ja sam vam ovako jedan sportski tip bio, jedan nestašan dječak koji se volio puno šaliti i nasmijavati druge. Bavio sam se sportom uspješno, ali i onako nikada ne bih mogao svoje ostvariti, budući da evo, imam slabiji vid i tako, zdravstveni razlozi, ali sam odigrao utakmicu za hrvatsku reprezentaciju još kad sam imao 12 godina i svojevremeno sam razmišljao o tome da se posvetim i sportu. Ali nikada nisam zažalio zbog ove svoje odluke, zato što je duhovno zvanje uvijek bilo zapravo posebno i jedinstveno. Točno tako, kada damo Boga na prvo mjesto, sa sve stvari na prvo mjesto. Kako je nastala vaša družba? Ko je osnivač vaše družbe Svećenika Srca Isusa? Pa evo, službeno naša redovnička zajednica je nastala 1878. kad ju je priznala Sveta Stolica. Družbu je osnovao svećenik otac Leon Ivan Deon, koji je najprije bio biskupijski svećenik, a zatim je želeći više napisao pravilo i konstitucije i nakon potvrde Svete Stolice započeo okupljati mlade ljude. Njegovo temeljno poslanje bilo je unijeti u svijet više ljubavi, više srca za druge. Zato mu nije bilo važno što radi, nego kako radi, s koliko vjere i ljubavi. Pobožnost srcu Isusovu učinjala mu se kao najbolji način kako u hladni, materialistički i ateistički svijet unijeti više ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. Koja je pa karizma vaše družbe? Pa, evo, otac Deon je znao govoriti budite proroci ljubavi i sluge pomirenja u svijetu. Ali prije nego što još kažem nešto o tome, evo jedna kratka pričica koja može vam na neki način približiti i karizmu naše zajednice, a i drugih. Kaže, rodio se mali Isus i sada dolaze različiti osnivači redova, Sveti Benedikt, pa onda Sveti Dominik, pa Sveti Franjo, pa Ivan Bosko, pa između ostalog i otac Deon. I sada kad dolazi Sveti Benedikt, on kaže, pa ovo bi trebalo opjevati u liturgiji da se taj mali Isus rodio. Pa onda dolazi Sveti Dominik i kaže, pa treba propovijedati cijelom svijetu, jel da? Pa poslije toga dolazi mali Sveti Franjo pa kaže, vidi, ovo je siromašak, pa treba se za njega pobrinuti. Pa dođe Ivan Bosko pa kaže, pa ovo je sa margina društvenog događanja, pa evo isto tako briga za siromašne djecu i mladež. I na koncu dolazi otac Deon, koji klekne, raširi svoje ruke i kaže, evo me gospodine, što želiš da učinim? Drugim riječima, karizma našeg reda bi se sastojala u tome u jednoj raspoloživosti. Mi imamo i četvrti zavet žrtve, kao što recimo Isusovci imaju poslušnost Svetoj Stolici, Svetome Ocu, tako mi imamo naglasak na ovoj žrtvi koja zapravo znači posvetu. Nije toliko važno što se radi, nego kako se radi, da to bude s ljubavi. I zato otac da on kaže, budite proroci ljubavi, sluge pomirenja. Dakle, ja to vidim zapravo da je njemu najvažnije bilo navještati istinu i Božju ljubav. Karizma otaca Deonijanaca rađa se iz promatranja raspetog gospodina. Iz te molitve, iz te kontemplacije rađa se ideja pastoralnog djelovanja. Iz molitve nastaju razne inicijative, načini kako čovjeku približiti Boga.
Sada bih vas zamolio da nam predstavite duhovnu formaciju vaše družbe, kako uči u vašu družbu. Pa mi smo kao i jedna od, dakle, od brojnih zajednica koja ima na neki način sličnu formaciju, samo što eto, se ona ne događa, ne odvija u Hrvatskoj nego u Poljskoj. Ali dakle, uvijek započinje postulaturom, postulatura traje godinu dana, nakon toga dolazi novicijat, onaj, rekao bih, najvažniji dio našeg redovničkog puta, tako ja ga smatram, jer meni osobno je novicijat silno bio važan. A onda poslije toga dolazi šestogodišnji studij, dakle prve dvije godine filozofije, nakon toga teologije. Dakle, to je ona osnovna temeljna formacija koja, dakle, znači 8 godina, naši se kandidati spremaju u Poljskoj i ja sam takako završio i prvi sam svećenik naše redovničke zajednice koji joj je pristupio, a do sada, evo, naša zajednica u Hrvatskoj broji 4 svećenika iz Hrvatske i jednoga, odnosno trojicu iz Poljske. Bilo bi nam drago kada bi nam se pridružio također netko iz vaše države Slovenije, jer mi pripadamo austrijsko-hrvatskoj regiji i baš nekako Slovenija je u srcu između tih dviju država, pa kad bi se netko odlučio za zvanje, to bi bilo za nas isto veliko bogatstvo i nadamo se da je to moguće i da će možda čak i se to dogoditi u dogledno vrijeme. Gdje sve u svijetu djeluje vaša družba? Naša družba djeluje na različitim kontinentima, možemo tako reći, a najbrojnija je u Brazilu, Indiji, Indoneziji, Vijetnamu i Poljskoj, te nekim afričkim zemljama. Svećenika dehonijanaca ima oko 2500 na cijelom svijetu. Evo, dakle, neke države poput Brazila imaju po 3 provincije, isto tako Italija, ali poznato je da zapadni svijet u zadnje vrijeme ima manje zvanja, dok sve veći broj zvanja dolazi iz afričkih i azijskih zemalja. Možda za slušatelje da kažete kakšno je vaše redovničko odijelo. Zato gledatelji vas vide, ali slušatelji... Pa, naše odijelo nije tako nešto, možemo reći, specifično. Ja i sada nisam tako odjeven. Ja sam onako klasično svećenički, dakle, košulja i kolar. A inače, imamo, dakle, reverendu talar koju nose svi dijecezanski biskupijski svećenici i na to dolazi jedan pas, pojas, jednostavan, crni, isto tako crne boje, sa 3 čvora koji simboliziraju zavjeta, a to su siromaštvo, čistoća i poslušnost. Možda pitanje, kako mladi čovjek čuti da ga Bog zove u duhovno zvanje? Vjerovatno je duhovno zvanje treba prvo izmoliti. Upravo tako. Mladi čovjek može prepoznati svoje zvanje ako se moli i ako o svome zvanju razgovara s iskusnim i pobožnim svećenikom koji će mu progovoriti o ljepoti i uzvišenosti zvanja, ali i o načinima prepoznavanja duhovnog zvanja. Nije moguće imati 100% sigurnost imamo li zvanje. Zato ono uključuje i određeni rizik. U svakom slučaju, zbog dužine formacije, ima sasvim dovoljno vremena za čvrstu odluku da se ostane ili ode. To spominjem zato što, recimo, primjerice za brak, možda netko nema niti takvu formaciju, niti toliko vremena. A ipak mi koji se odlučimo za svećenički poziv ili redovnički, imamo itekako puno vremena, punih 8 godina, uz, dakle, stalan rad na sebi, duhovan život, molitveni život, i one koji nas promatraju i pomažu da sebe bolje upoznamo kako bi naše zvanje uistinu bilo čvrsto i jako. Nam predstavite vašu družbu u Hrvatskoj. Naša družba u Hrvatskoj ima svoj početak službeno 1985. godine. Prije te 85. godine jedan svećenik iz Poljske, pater Antoni Ulačik, je se zanimao za našu zajednicu. On je svojevremeno bio poglavar u poljskoj provinciji i namjera je bila, dakle, da se naša redovnička zajednica proširi i na Hrvatsku i Austriju. I dolazeći u Hrvatsku je upoznao moga župnika iz Slavonskog Broda koji je otvorio širom vrata naše župe i rekao da se raduje jednom takvom svećeniku i dolasku
jednog svećenika srca Isusova, budući da je i sam bio štovatelj srca Isusova. Tako sam ja preko oca Antonija upoznao našu redovničku zajednicu, s tim da sam prije toga radio, dakle, posao u rafineriji u Bosanskom Brodu, ja sam iz Slavonskog Broda, i nakon 2,5 godine toga rada u rafineriji, ja sam na poticaj toga svećenika se odazvao i otišao u, najprije u Austriju, a onda poslije toga u Poljsku. Kao što rekao, bio sam prvi, sa mnom je bio još jedan koji do kraja nije završio studij. Osim, dakle, patra Antuna, bili su pater Jacek i pater Andrija, opet, dakle, Poljaci, koji su tražili mjesta ovdje u Zagrebu kako bi se mogli nekako prilagoditi, naći, započeti svoj rad, stabilizirati se ovdje u Zagrebu. I tako su započeli raditi na Svetoj Katarini s mladima i poslije toga na župi Retkovec, od koje je nastala ova naša sadašnja župa. I tako, evo, Bogu hvala, 1993. godine župnik iz Retkovca nam je dodijelio, dakle, ovaj dio svoje župe, uz naravno blagoslovlju i blagopokonom kardinala Kuharića, tako da smo postali 93. samostalna župa. Evo, od tog vremena imamo, dakle, 7 svećenika i 3 zajednice, 3 župe. Jedna župa je ova u Zagrebu, u Trnovčici, druga ona koju ste vi sami posjetili u Kutinskoj Slatini, gdje se nalazi pater Andrija, koji je ovdje na župi Marije Majke Crkve u Zagrebu bio župnik 22,5 godine. A treća župa je Požeške Sesvete, gdje se nalaze također naša 2 svećenika. Studira naš bogoslov Dominik Rudan, koji se nalazi na 4. godini. Osim župnog pastorala, službi župnika i župnog vikara, djelujemo i kao pučki misionari i voditelji duhovnih obnova. Donedavno sam radio u bolnici kao bolnički kapelan i bio povjerenik za redovnicu u Požeškoj biskupiji, te bio duhovnik medicinskih sestara i tehničara. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu župu, Majka Crkve Svetega Maksimilijana Kolbea. Naša župa nije tako velika brojem, jedna je od manjih župa u Zagrebu, ima oko 5,5 tisuća vjernika, ali su oni, gledajući na duhovni život, dosta aktivni. Možemo reći, sigurno jedna od najjačih župa u gradu Zagrebu, gdje za nedjelju i blagdane dolazi oko 1700 ljudi, što je nekih 35%. Evo, i jutros je na zornici bilo barem 500 ljudi. Dakle, župa je vrlo aktivna u smislu da imamo, recimo, pastoral razvijen s obiteljima, imamo 2 obiteljske zajednice, zatim imamo 2 zajednice mladih koji su u Hrvatskoj deonijanskoj mladeži, koji pokušavaju živjeti, dakle, duhom oca Deona. Vodim zajednicu prijatelja svećenika srca Isusova, to su vjernici koji mole za nas svećenike i mi za njih. Zatim, tu su neokatekumeni, njih imamo 3 zajednice. Tu su i različite marijanske zajednice. Zajednica Milosrdnog Isusa, jer naša je župa također i svetište Milosrdnog Isusa za Zagrebačku nadbiskupiju. Dakle, naši su vjernici privrženi crkvi, ali se uvijek može bolje. Zato nastojimo unositi promjene kako bi život župe bio dinamičan i odgovarao duhu i potrebama vremena. Nalazimo se u središtu naše župe, naše crkve. Ono što dominira, dakle, je ovaj reljef koji se nalazi pred vama. Vidite, dakle, lik Marije koja u svojim rukama drži crkvu, ona je naša majka, a mi smo njezina djeca u vjeri. Jedan impozantan, velik, lijep reljef, s svake strane se nalazi, dakle, po jedan anđeo. S desne strane možete vidjeti lik Ivana Pavla II., čije se moći nalaze u našoj crkvi. Pored njega se nalaze reljefe blaženog Alojzija Stepinca, kojega mi u Hrvatskoj izuzetno puno štujemo, koji je uistinu jedan od najsvjetlijih likova iz vremena komunizma.
S lijeve strane vidimo, dakle, oca Deona i vidimo naziv Ecce Venio. To znači, evo me, Gospodine, idem vršiti volju Tvoju. Otac Deon je osnivač, utemeljitelj naše redovničke zajednice. To je njegov lik, onako baš kako izgledao, visok, mršav, asketski tip čovjeka, čovjek molitve, ali čovjek ogromnog rada i velikog angažmana i velike ljubavi. S lijeve strane od njega nalazi se lik sestre Faustine i milosrdnog Isusa, koji smo dopremili iz Poljske, jer je naša crkva svetište milosrdnog Isusa i nalaze se relikvije također sestre Faustine ovdje, koje možete doći i štovati. Toga dana na nedjelju Božjega milosrđa, to je druga uskrsna nedjelja, bude ovdje u našoj župi i više od 5000 ljudi. Inače, postoji u župi zajednica milosrdnog Isusa koja se ovdje okuplja svakoga ponedjeljka. Što bih još mogao reći za našu crkvu? Naša crkva je, rekao bih, lijepa, ali ima još puno prostora za uređenje, pa ćemo je nastojati još nekako više približiti ljudima, prije svega kroz gradnju vitraja. Vidite i sami da su nam prozori još, dakle, nisu oslikani. Kako ćemo to učiniti, vidjet ćemo u dogovoru s našim arhitektima i umjetnicima. Osim toga bi istaknuo još ove neke druge reljefe koje možete vidjeti. To su naime likovi svetaca ovdje na ulazu u crkvu, naših hrvatskih svetaca, Leopolda Mandića i Marije od Propetog Petković. Dakle, to je ono što za sada vidim. Kor gore je jedan veliki prostor koji može primiti jako puno ljudi, sigurno nekih 200, a inače naša crkva ima oko 800 metara kvadratnih i kad bi se ljudi tako u nju natiskali, bilo bi sigurno mjesta i za 2000 ljudi. Ali, evo kažem, to je jedan prostor primjeren, rekao bih, za održavanje svetih misa, za liturgiju, ali s druge strane, dakle, ima poteškoća, primjerice razglas nam nije najbolji, pa ćemo nastojati ga svakako još nekako doraditi. Mislim da je prostor takav da se može čovjek ovdje moliti, dominiraju, dakle, svjetlije boje i čitav prostor je takav da zapravo pomaže čovjeku osjetiti Božju blizinu. Nalazimo se u bočnoj kapeli crkve Marije Majke Crkve i svetoga Maksimilijana Kolbea ovdje u našoj župi u Zagrebu. Dakle, ono što možete vidjeti pred vama je reljef upravo svetog Maksimilijana, čiji lik i djelo vjerujem poznajete. Dakle, to je onaj poljski svećenik koji je u logoru ponudio svoj život za spas čovjeku, koji je bio inače oženjen i imao djecu, a koji se zove Franjo Gojovniček i koji je, dakle, i dan danas živ i svjedoči o toj Božoj ljubavi koju je iskazao prema njemu, milosrdne ljubavi sveti Maksimilijan Kolbe. Evo, ovako, to je naša sada, dakle, kapela. Ja sam župnik, evo sada, ove župe Marije Majke Crkve od prošle godine, godinu i pol može se reći već, a bio sam tu već od 1994. godine kao kapelan i kao rektor samostalno neko vrijeme, onda sam 4 godine otišao u drugu župu u Sisačkoj biskupiji i prošle godine sam se vratio i sad sam ja župnik.
kraj ovo ovdje što vidimo sada, to je stara crkva, nekad je ovdje bila crkva, izgrađena kao obiteljska kuća, negdje početkom, mislim da 1980. je baš izgrađena, a prije toga bilo je malo i problema u onom sustavu komunističkom, kad su čuli da je to župnik je to gradio kao jednu kuću običnu, ali kad su čuli da je to za svrhu crkve, onda su došli i počeli su rušiti. Iznutra zidove su porušili, poslije se to malo smirilo, onda se to jednostavno htjeli, poslije su to popravili što su oni srušili i tako je ostalo. Sve do 2000. godine tu su bile mise nedjeljne, ovo što vidimo tenda tu, nadstrešnica, tu su ljudi čak nedjeljom, jer normalno unutra stane oko 100, 150 do 200 ljudi, a vani je još bilo toliko ponekad kad su veći blagdani ili, pa i nedjeljom je bilo vani, ljudi su stajali po zimi i po ljeti, je padala kiša i tu je bilo razglas, vani se čulo, tako da. 1000 eura, nemam pojma, tu negdje, i još je bilo to u markama. Na taj novac je išao za izgradnju crkve. I sad je to prepisano na nas, upisano kao vlasništvo družbe. Ha, imamo različite ideje, ali još uvijek ne znamo što ćemo s tim zapravo. Moje mišljenje je da bi to prodali i sagradili negdje dalje neki centar i to, jer malo teško to sve adaptirati, a s druge strane neki imaju ideje da je dobro tu da je blizu i da bude za mlade ili za duhovno vijeće da se podigne još jedan kat eventualno. To bi bilo dobro. I da sobe se napravi i da mogu tu se održavati duhovne vježbe za djecu, ministrante, mlade i tako, ili bračne parove. Ideje, ili neko kaže da bi to bilo kao naše socijalno djelo za studente slabije imovinskog stanja, da bi im mogli dati kao recimo da oni tu, znači, nešto povoljnije, ono samo da plaćaju režije ili tako nešto, da onima koji su slabijeg materijalnog stanja da mogu tu stanovati recimo. U stvari imamo još jednu namjenu, vidite, ima puno knjiga, da. Ujedno i župna biblioteka. Tu dolazi jedan knjižničar koji izna knjige, recimo ako neko se interesira da može posuditi knjige. Uglavnom mislim duhovnog sadržaja ima i nešto iz književnosti i tako, ali u stvari ja nisam do kraja ni upoznat, to je župnik prethodnik prije mene. Mislim, imali smo tako dosta tih knjiga. Onda su ljudi sami nešto donirali, darivali, tako da je to dosta skupljeno, ima oko 4000 knjiga, čini mi se. Uglavnom, naravno, duhovno sadržaj, ali ima nešto i književnosti ili tako. Beletristike, enciklopedija raznih i tako. A, evo ovdje vidimo i školu. Tu je napravljeno evo, tako da i škola i crkva su nekako zajedno i blizu. Ali iz početka granice župe su bile drugačije, moglo je biti, malo smo tu stješnjeni radi potoka, ovdje tu je potok i malo za parkiralište ima malo mjesta. Ali prije župa bila, granice smo imali drugačije, bile su ovdje tu naselje, ovdje Trnovčica i tamo Dubec, a ove zgrade koje vidimo to nisu pripadale nama. A da su pripadale nama, onda bi bila vjerojatno ideja da se gradi crkva negdje tamo na onom prostoru gdje vidimo tu da ima dosta slobodnog mjesta i dan danas to nije iskorišteno za ništa. Tamo su u biti kao ljudi rade vrtovi ili nešto tako, nema ništa tamo. Tamo je mogla biti lokacija za crkvu, ali međutim granice župe su bili drugačije. Ove zgrade nisu nama pripadale, sad pripadaju prve, druge i treće Poljanice, četvrte i pete pripadaju drugoj župi, onoj od koje smo se odvojili, Retkovcu, kao i naselje Dubec tamo. Naša župa broji oko 6000 župljana, u stvari jedna je od manjih u Zagrebu. Evo ova župa od koje smo se odvojili, Retkovec, broji 12000 stanovnika, od kojih većina naravno su katolici, ali nisu svi praktični vjernici. A naša župa je manja, ali imamo puno ljudi u crkvi na svakoj nedjeljnoj misiji, oko 1600 ljudi, pa čak i više. Prije je bilo više, a sad su izgradile nove crkve ovdje u blizini, susjedna župa Svetog Ivana 23. na Klaki se sagradila, tako da nešto od tih ljudi koji su išli k nama sada idu tamo u svoju župu, a i čak i naši iz Lazova, imamo jedno naselje Lazovi koje gravitira njima, tamo je bliže, onda isto idu tamo u crkvu, tako da se nešto broj smanja, ali svejedno ima puno, 1600 ljudi na 4 mise budu pune
klupe puna crkva bude svake nedjelje i posebno blagdana, a najviše ljudi ima kada slavimo svetkovinu Božjeg milosrđa, to je nedjelja iza Uskrsa, i onda bude iz cijelog Zagreba ovdje dolaze ljudi, a osim toga još imamo devetnicu koja počinje na Veliki petak i svakog dana u 15 sati, osim na Veliki petak, Veliku subotu i Uskrs nema mise, ali nakon toga u sklopu te devetnice su i sve te mise u 15 sati i onda isto bude crkva puna. Kroz to vrijeme devetnice sve do glavne svetkovine Božjeg milosrđa, kada je crkva prepuna, jednostavno ipak premala. Zato tako da ljudi su i vani stoje. Preko 2000 ljudi dođe, možemo reći oko 3000 sigurno. Da, htio sam reći da na Bijela nedjelja, što je bila, znači to je sada nedjelja Božjeg milosrđa, i prošle godine baš, evo, imali smo čast da nam je bio i kardinal Josip Bozanić, iako ga je moj prethodni župnik zvao već više puta, ali nikako nije mogao taj termin, a evo sad je bio po prvi put, a inače su bili i drugi naši biskupi i predvodili taj veliki blagdan, posebno evo za našu župu, jer mi smo na neki način, nema još u Zagrebu ni jedna crkva svetište Božjeg milosrđa. Mi smo htjeli da naša crkva bude ujedno i svetište, ali međutim to nam nisu odobrili, jer pošto je župa ipak župna crkva, a svetište je zamišljeno negdje dalje da bude, ali kažem, mnogi štovatelji Božjeg milosrđa su, kako bih rekao, krenuli odavde, baš tu je započelo to štovanje Božjeg milosrđa, i svete Faustine imamo njihove relikvije, svetog Ivana Pavla II, koji je isto apostol Božjeg milosrđa i koji je uveo tu svetkovinu, i sveta Faustina koja je primila objave milosrdnog Isusa. Thank you.
Lijepo, kako vi vidite mlade u vašoj župi, njihovu vjeru? Rekao bih da rad s mladim ljudima je dosta zahtjevan, kompleksan. On zahtjeva puno žrtve i posvete zbog nestalnosti i izbirljivosti mladih ljudi. U župi djeluje Hrvatska deonijanska mladež, unutar koje imamo 10 takozvanih animatora koji su prošli formaciju. Oni svaki tjedan imaju svoje redovne susrete. Aktivni su i izvan župe, uključuju se i u biskupijske projekte. U Došašću ove godine odlučili su pomagati u pučkoj kuhinji i tako se senzibilizirati za siromašne. Naši mladi su aktivni, dakle, što se tiče same župe, mi sa prvih petaka, redoviti su u ispovjedanju. Oni se ispovjedaju svaki, dakle, recimo 2-3 tjedna ili jednom mjesečno, što govori o osjetljivosti njihove duše za grijeh, a s druge strane se nastoji uključivati u neka biskupijska događanja. Evo primjerice, sada kada je bio Svjetski dan mladih u Krakovu, upravo su mladi naše župe bili glavni organizatori za Hrvatsku. Lijepo. Predstavite nam kratko vaš lijep glasnik Vrijeme srca. Glasnik Vrijeme srca glasilo je naše družbe. On prije svega promovira pobožnost prema srcu Isusovu, naš rad župama i navješta karizmatski duh naše družbe u svijetu. Izlazi 3 puta godišnje i prodaje se u 2000 primjeraka širom Hrvatske. Osim glasnika, uređujemo internetsku stranicu gdje možete pronaći sve najvažnije u vezi naše družbe, dakle www.scj.com i www.župa-trnovčica.net. Dakle, rekao bih da naše glasilo Vrijeme srca je, mislim, dosta zanimljivo i zbog i događanja na našoj župi uvijek se nešto lijepo događa. Mislim da je ovako jedno glasilo primjereno za različitu dob. Kako za one starije, tako i mlađe, svatko može pronaći nešto zanimljivo. Sa nama su tudi gledatelji i slušatelji koji još nisu poznali Božju riječ, uzimamo Božju ljubav. Što znači riječ? Duhovnost, meditacija, hranjanje, štovanje srca Isusova? To su dakle, pojmove o kojima se može naširoko govoriti. Evo, ja ću se samo kratko zadržati na svakom od tih pojmova kako bi to slušateljima približio. Naime, duhovnost je širi pojam od pobožnosti. Duhovnost u širem smislu čak nadilazi i samu religiju. Ipak duhovnost u vjerskom i kršćanskom smislu znači živjeti duhom crkve, određenim vjerskim karizmama i načinima djelovanja koji su dio crkvene tradicije. Drugo, meditacija ili razmatranje može biti nekršćanska i kršćanska. Kršćanska meditacija može biti primjerice ignacijanska, franjevačka, karmeličanska. Sve one mogu se staviti pod naglasak takozvane lekcio divina, dakle božanskog čitanja. Lekcio divina dijeli se u 5 točaka. Prvo, uprisutnjenje Boga, drugo, slušanje živoga Boga, zatim polagano čitanje Božje riječi, četvrto, kontemplacija i peto, spontana molitva. I na koncu, štovanje srca Isusova je način života u kome vjernik prepoznaje ovu pobožnost kao temeljnu u svome životu. Svečanim činom posvećuje se srcu Isusovu i nastoji živjeti u duhu ljubavi, žrtve, naklade i zadovoljštine. Tu bih naglasio da moja obitelj u Slavonskom Brodu je 1985. godine posvećena srcu Isusovu i sad ću iznijeti jedno svoje osobno svjedočanstvo. Dakle, vi znate da se kod nas dogodio strašan rat, nitko od moje obitelji nije nastradao, nitko nije napustio Hrvatsku, svi žive u miru i svi smo zaposleni. Mislim da je to blagoslov srca Isusa. Hvala za ovo ispovjed. Ali vjerovatno kad obitelj zajedno moli sa djecom ide na sveto miso, vjerovatno i tada vidimo i duhovne plodove. Apsolutno. Evo, ja mogu stvarno posvjedočiti da u mojoj obitelji smo svi išli na svetu misu. Ne dakle samo ja koji sam svećenik, nego primjerice moj brat, koji isto tako nikada nije propustio u životu misu, čak i kad kao atletičar, kao trener, znao je otići u drugu državu, pa i u Sloveniju, u Srbiju, neke druge zemlje. Ako nema i katoličke crkve, on ode u drugu. Toliko je uvijek bio privržen i
vjerujte da to nisu samo nekakvi običaji, da je to samo dužnost da čovjek ide. Preko toga dolazi Boži blagoslov, jer tko je Bogu vjeran, tko vjeruje, tko se moli, tko je Boga stavio na prvo mjesto u životu, taj se ne treba bojati ni za sebe, ni za budućnost. Što bi poručio na srce našim gledateljima? Evo, na tragu toga što sam malo prije rekao, slušateljima želim reći da je u životu najvažnija vjera i svakodnevni život s Isusom, našim učiteljem i spasiteljem, našim Bogom. Tko svaki dan moli i ispovjeda vjeru, svjedočeći je u svijetu, ne treba se brinuti tjeskobno, niti za jučer, niti za danas, niti za sutra. Jer je time izabrao najbolje, jer je izabrao najpotrebnije, jer je Bog jedini dostatan za cijeli naš život. Ako imaju Božeg duha, razumijet će. Ja bih se vam zahvalio za razgovor, poželio obilje Bože, Božeg blagoslova i sve dobro. I neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite za ljude. Hvala lijepa i vama, i vašem radiju, i vašim slušateljima. Evo, koristimo kao crkva i dakle, medije koristimo različite načine kako bismo širili Božu riječ, evangelizirali svijet i kako bismo se u molitvi i u duhu povezali. Hvala lijepa. Hvala i vama. Dragi prijatelji, poslovili pa se budemo iz Zagreba sa Hvaljen Isus i Marija do sljedećeg susreta u emisiji Pod potiho. Uvijek hvaljen.